Jel došla možda njoj se gnječi u vreći? njoj se gnječi u vreći, samo malo. Sljedeći tjedan dolazi. A ima što od novih filmova ovaj tjedan? Će... Evo šeptač konjima. Ne, ti ti sa životnja su mi malo ipak sik. Uh, uh. Imate, ne znam, nešto sa vezanjem. Zve? Sa vezanjem. Uh, opasne veze su stigle. A ne, nisam to mislila, ne mislim na one... Samo malo. Halo? Luce, ja sam. Imam problema s ovim vašim prozorom, ne da se otvoriti. Kako se ne da otvoriti? Ma ova kvahica se ne mora okrenuti ni livo ni desno. A morala bi se. A tebi se okriće. Ne znam, mi ga još nismo otvarale. A ko spoji vas dvi, osušija mu se da bogda. Osušilo se već. Čuvaj tamo radnju. Uff. A šta ovo umiša, kemo, mater ti katran glavo mišala.